Prvi dan nakon poziva nadležnih na vakcinaciju protiv malih boginja u domovima zdravlja kantona Sarajevo vakcinisano je 306 djece. Za domove zdravlja u kojima je tokom cijelog decembra vakcinisano svega 473 mališana, to je veliki pritisak. Obzirom da nas je malo, manje nego što smo navikli, ovo je naravno dodatni pritisak. Angažovani smo i sa godišnjih odmora, radit ćemo nekoliko dana, vjerovatno i preko vremena, da obezbijedimo djecu vakcinaciju. Vakcinalni punkt za djecu organiziran je na samom ulazu u dom zdravlja kako se ne bi miješala bolesna i zdrava djeca. Trebalo bi podijeliti i zdravstvene radnike na one koji rade samo sa jednom, odnosno drugom kategorijom djece, ali je takvu vrstu organizacije nemoguće napraviti jer pedijatara nema dovoljno. U 9 domova zdravlja u kantonu Sarajevo radi svega 27 pedijatara. Ta brojka je daleko ispod utvrđene norme po broju pacijenata. To možda pravi problem, nije možda nego sigurno, je nedostatak pedijatara u kantonu Sarajevo koji treba da budu prisutni na vakcinalnim punktovima i to je vrlo teško, jednostavno ih nema. Godinama se nije pratila potreba za specijalizacijama iz nekog razloga u koje ja zaista ne bih ulazila. Prema utvrđenim protokolima, zdravstvene su ustanove dužne procijeniti vlastite potrebe za specijalizacijama i sa zahtjevima se obratiti Federalnom ministarstvu zdravstva. No sredstva za njih trebaju osigurati kantonalni zavodi zdravstvenog osiguranja. Menadžment domova zdravlja ocjenjuje da su propusti napravljeni u cijelom lancu odgovornosti. U prošlosti nije bio adekvatno planiranje kadrova koji će otići na specijalizaciju. Međutim, to nam je bilo otežano i određenim postupcima zdravstvenih vlasti koji, uvjeravam vas, za svaku godinu i nisu izdvajali potrebna sredstva da bi ti ljudi išli na specijalizaciju po određenim specijalnostima. Čak i kad je to bio slučaj, nismo mogli da pošaljemo ni onoliko koliko smo htjeli. Ali ne bježimo od neke vrste odgovornosti da je bilo u određenim periodima i lošije planiranje. Greške iz prošlosti plaća već preopterećeni kadar, a menadžment problem nastoji riješiti dovođenjem većeg broja specijalizanata. No njima će trebati godine prije nego budu osposobljeni za samostalno djelovanje. Arduana Privinja, Al Jazeera, Sarajevo.